Fora priča Tajna nestalih igračaka Mislav se baš najljepše igrao kad se tata pojavio na terasi i rekao Idemo, Mislove, pospremi igračke, sače kupanje. Mislav nije ništa rekao, samo se nastavio igrati. Za bijeli džip upravo je bio zakvaćio bager. I sad je mogao prerovati cijelu livadu na terasi. Jesi li me čuo? Ponovio je tata. Igračke! Pospremi igračke! Dobro! Odgovorio je Mislav i nastavio upravljati bagarom. Ha, kao da tata nije ništa rekao. Sumrak se spustio nad okolne borove, a iz kuće je na terasu dopiralo svjetlo. Mislavu su se sviđale sjene koje su džip i bager bacali prema ogradi terase. Bile su to baš velike i moćne sjene. Igračke, Mislave, igračke! Opet se tata pojavio na vratima terase. Sutra rana ujutro putujemo na more! I ako ih ne pospremiš, igračke će ti dva tjedna ostati na terasi! Aha! Složio se Mislav i zatutnjao iz bagerova, ispušne cijevi. Čuješ <tipodav> li ti mene uopće? Primicao mu se tata. Ako igračke ostanu na terasi, a mi otputujemo, može ih doći ukrasti lopov. Mmm, ma hoće baš. Odmahnuo je mislav rukom, a tad se iznenada pojavila mama. Sad je vaš red, dečki. Toma i ja smo završili. To je značilo da je mama okupala malog mislavova brata i sad mislav mora u Ha A tako su igračke ostale na terasi. Sutradan se mislav s mamom i tatom i bratom ukrcao u automobil prepun stvari i krenuo na more zaboravio je na nered koji je ostavio na terasi. Za njega su sada postojale samo peraje, plivalice, kantice, lopatice. Koliko ga je novog i uzbudljivog čekalo na moru. Upoznao se s ježincima. Puc, puc, mu se bolja čak zabala u stopalo. Vidio je i strašne vlasulje u pličaku pa tamne alge u dubokom opasnom moru. Vidio je veliku ribu. Sprijateljio se s djecom na plaži i vozio brodom. Kosa sam je lepršala na vjetru. Vidio je galeba kako je u letu iz mora zgrabio jednu veliku ribu. Joj, svašta je vidio i doživio. Ali Ljetovanje je brzo prošlo i opet su se Mislav, Toma, mama i tata ukrcali u automobil i tek što je Mislav malo zadrijemao, eto ih već pred kućom. Čim je tata otvorio velika vrata, Mislav je istog trena bio na terasi. Ogledao se. Pogledom potražio svoj dragi bijeli džip. Pa žuti bager pa kosilicu. Ali nigdje nije bilo nije ne igračke. Htio je o tome zapitati tatu, ali se sjetio što mu je tata rekao one večeri prije odlaska na more. Ako igračke ostanu na terasi, može ih ukrasti lopov. Zar je to moguće? Zar ih je zbilja lopov ukrao? Mislav je potrčao u sobu. Najprije u onu veću pa u manju. Zatim u hodnik. Pa opet u veliku sobu. Pa u kuponicu. Nigdje nije bilo igračaka. Otvorio je veliki ormar u predsoblju. Gurnuo glavu u njegovu tamo, ali... Ni ondje nije bilo igračaka. Htio je o tome upitati tatu, ali se ponovno sjetio tatina ozbiljna glasa. Ako igračke ostanu na terasi, može ih ukrasti lopov. Ništa nije nikoga upitao. Samo je šutio i počeo preslagivati svoje stare Lego kockice. Sutradan je opet tražio po svim kutovima stana, čak i ispod kreveta. Pa čak i u košu za prljavo rublje. Ali nigdje ih nije našao. Izgleda da je lopov zbilja odnio sve igračke. Strašno! Mislove! Reče mu tata trećega dana. A gdje je tvoj džip? Gdje ti je bager? Kosilica? Nema ih, odgovori Mislav. Ukrao ih je lopov dok smo bili na moru a tako zamisli se tata trebalo bi obavijestiti policiju Mislov se odmah složio a tata je uzeo olovku i papir i misla mu je izdiktirao pismo ovako dragi policajci mi smo pogriješili nismo pospremili igračke policajci Znate koji auto fali? Jeep. Skliski. E, bageri. Kosilica i tačke. Lopta, kamion. I grablje. I gumeno zvono. Tako je. Tata. Ukrao ih je lopov. To je sve. Bog policiju. Još danas pismo ću poslati policiji, obećao je tata. Siguran sam da će pronaći tvoje igračke. Tata je doista poslao pismo policiji. No, mislav je ubrzo zaboravio, na slučaj s nestalim igračkama. Samo bi se tu i tamo sjetio svojeg dragog bijelog džipa kad bi mu zatrebao da nešto preveze od terase do sobe ili hodnika. Jednoga dana tata se s posla vratio s važnom vješću mislove, pronađene su tvoje igračke. Sutra će nam ih donijeti policajac Marko. Te noći Mislav je nemirno spavao. Jedva je čekao popodne kad se napokon pojavio policijski automobil s rotirajućim plavim svjetlom. Tiru, riru, riru. Svi u susjedstvu izišli su ispred kuće ili su se pojavili na prozorima i balkonima. Automobil se zaustavio ispred Mislavove kuće iz njega je izašao visok policajac i krenuo odmah prema Mislavu. Dobar dan! Jesi li ti dječak Mislav koji je prijavio nestanak igračaka? Da! Odgovorio je hrabro Mislav trudeći se da policajaca gleda ravno u oči. Ja sam policajac Marko. Pronašli smo tvoje igračke i evo, donio sam ti ih. I pred svima iz susjedstva otvorio je prtljažnik. Prtljažnik pun igračaka! Vili su ondje i bijeli džip, kosilica, žuti bager, tačke, grablje, gumeno zvona, sve, baš sve! Jesu li to tvoje igračke? Upitaju službeno policajac Marko. Jesu! Uskliknuo je Mislav. Mi sve! I odmah je zajašio bijeli džip. Brr, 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 brr. A njegov prijatelj Fran izveo je bager, a prijateljica Karla kosilicu. Prišla su i druga djeca. Svatko je uzeo pokoju igračku i krenuli su u zajedničku igru. A susjedu su s mislavovim roditeljima okružili policajca Marka. Svi su bili radosni i nekako ponosni što su pronađene mislavove igračke. Prije nego što je ponovno sjeo u svoj automobil, Policajac Marko prišao je mislavu i zapitao ga tako da svi čuju. A zanima li te tko je ukrao tvoje igračke? Da, lopov, uskliknuo je Mislav. Njega ćemo kazniti i više nikada nikome neće ništa ukrasti. Ha, onda dobro slušaj, Reće mu policajac. A poslušajte i vi, dragi čitatelji, jer takvu priču do sad još niste čuli. Dakle, one večeri prije odlaska na more, Mislav je ostavio igračke nepospremljene. Proboravile su cijelu noć na mračnoj terasi. Sutradan su mislile da će ih Mislav odmah rano ujutro pospremiti. Hal to nije učinio ni on, ni tata, ni mama. Nisu ih ni pogledali. Samo su potrpali svoje torbe i vrećice. U automobili krenuli u nepoznatom smjeru. A igračke? One su ostale tužne i zaboravljene na terasi. I onda će mi misla reći da sam mu ja najdraža igračka. Govorio je uvrijeđeno bijeli džip. Ostavio me tu kao vreću smeća. Baš tako se osjećam i ja, kao vreća smeća, rekla je odlučno kosilica. Ni za nas ostale uopće se ne brine, ustvrdio je bager. Mislav je ljenčina, odriješito će džip. Nemojte tako, dečki, Reče lopta. je još ja malen, pa tek treba naučiti biti uredan i čuvati svoje stvari. Hop, hop. Ne tražim ja danas, on poreda prema veličini i boji. Nego nas je samo trebao skloniti s ove terase. Govorio je džip. Ja predlažem da mu dademo lekciju. Javi se ponovno kosilica. Idemo se skloniti u neki podrum, da nas ne nađe kad se vrati s mora, pa da se zabrine. To nije loša ideja, složi se odmah džip, a za njim i ostale igračke. A zatim su se dogovorili da lopta ode u izvidnicu i pronađe pogodan podrum. Hop, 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 hop. Evo lopte. Ubrzo je pronašla prazni podrum jedne nedovršene kuće u susjedstvu. Još iste noći, igračke su polako i tiho jedna za drugom prešle u podrum. Ondje su ostale cijelo vrijeme dok je Mislav bio na moru. Ondje su ostale još neko vrijeme nakon toga. Nisu ni same znale koliko dugo. Nisu znale ni to da policija traga za njima. Bilo im je teško boraviti u mračnom i pustom podrumu, na stalnom propuhu. Ja više ne mogu ovako, reče je jednog jutra bager. Ja bih se vratio. Mislav se si sigurno vratio s mora. I ja bih se vratio, odmah će džip. Čekajte, smirivala ih je kosilica. Neka nas se misla malo zaželi. Ja više ne mogu šutjeti, reče gumeno zvono i samo sebe prrrrrrr, potegne za vrpcu koja je visila na njegovu klatnu. Bio je to zapravo vergl, mehanička glazbena kutija. Kad se potegne za klatno, iz zvona se čuje lijepa svirka. Tako se sada začula pjesma Bratec Martin, bratec Martin, tišina! Podvikne kosilica. Može zaista doći neki Lopovi, sve nas ukrasti! Ali nije došao Lopov, ali je došao netko drugi. Naime, kad je gumeno zvona ispustilo prve zvukove pjesme Bratec Martin, baš u blizini prolazio je patrolni policijski automobil. U njemu je sjedio policajac Marko, koji je nekoliko dana prije toga dobio prijavu o nestanku igračaka s terase dječaka Mislava čim je policijski uređaj za lovljenje zvukova zabilježio prve taktove pjesme Bratec Martin. Policajac Marko je zaustavio automobil, izišao i krenuo u pretraživanje nedovršene kuće. Ondje je vrlo brzo otkrio sve mislave ove igračke. Eto mislave, govorio je policajac Marko. Nije ti lopov ukrao igračke, nego su igračke same pobjegle od tebe jer ih nisi pospremao a Mislav je šutio. Gledao je u policajca, pa tatu, pa mamu. A svi oko njega gledali su baš njega. Nije mu bilo ugodno. Htio je potrčati u kuću i zakriti se u veliki ormar. No tada mu je tata pomogao. Ma to je bilo prije mjesec dana. Sada je Mislav stari i ozbiljni ja sam siguran da će se oca da on jako dobro brinuti za svoje igračke. Hoću, hoću! Odmah se složio Mislav. Auto ću parkirati ispred ormara a sve drugo stavljat ću u košaru. Još istog dana Mislav je s tatom otišao do obližnje trgovine. Nabavili su veliku kartonsku kutiju. Oblijepili su ju šaranim papirom i to je bilo skladište igračaka. Svako jutro Skladište se otvaralo i svaku večer skladište je primalo natrag svoje stanare. I igračke nikad više nisu poželjele napustiti mislava, nego su mu ostale vjerne u igri i zabavi. Čića gotova je fora priča. Pazite na svoje igračke.